Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo učiti alge i biljke kopnenih voda stajačica. Što vam je potrebno za sat biologije? Potreban je udžbenik, bilježnica, olovka i bojice. Prije nego obradimo novu nastavnu jedinicu alge i biljke kopnenih voda stajačica, prisjetimo se kako se to dijeli vode na kopnu. Što ubrajamo u tekućice, a što u stajačice. Naučili smo, vode na kopnu dijele se na površinske i podzemne. Površinske vode dijelimo u dvije skupine, tekućice i stajačice. U tekućice ubrajamo rijeke, potoke i izvore, a stajačicama pripadaju bare, jezera, ribnjaci, močvare i lokve. Danas ćemo upoznati živa bića koja se nalaze u ovim staništima. Kao prvo, objasnit ćemo pojam vodene biljke. Što su to vodene biljke? To su biljke koje rastu u vodi ili na tlu koje je većim dijelom godine zasićeno vodom. Obalno područje voda stajačica razlikuje, pa pratimo prikaz. Područje visokih biljaka, područje plivajućih biljaka, područje slobodno plivajućih biljaka i područje podvodnih biljaka. Objasnit ćemo područje visokih biljaka. Ovo područje je područje gdje razina vode stalno koleba. Biljke rastu iznad ili pored vode, a u vodi im je samo korijen ili donji dio stabljike. Biljke koje rastu uz vodu morale su razviti prilagodbe za takvo stanište. Te prilagodbe su dugačke i šuplje stabljike ispunjene zrakom. Čvrstoću i elastičnost daje stanična stjenka. Listovi su čvrsti i tvrdi kako ih ne bi životinje ili vjetar oštetilo. Na rubovima bare i jezera nalaze se biljke koje zovemo tršćaci. Što to ubrajamo u tršćake? To su trska, rogoz, šaš, sit, barska perunika i barska preslca. Objasnit ćemo trsku, pa pratimo. Trska ima člankovitu stabljiku i duge listove. Na vrhu stabljike je cvat u obliku metlice. Podanak, ili kao što smo učili, podanak ili podzemna stabljika, može biti duga do nekoliko metara. Ljudi mogu jesti podanak i mlade listove. Uz trsku veliku pozornost privlači i rogoz. Rogoz je biljka koja razvija smeđi klip koji završava šiljkom. Ima uske i duge listove koji također mogu biti dugi do 2 metra, a podanak je jestiv. U proljeće svojim žutim cvijetom veliku pozornost privlači barska perunika. Za razliku od barske perunike, barska preslica je biljka koja nema cvijet i javlja se na vlažnom tlu uz varu. Što su to plivajuće biljke? To su biljke koje su učvršćene za dno, a na površini plivaju cvjetovi ili listovi. U plivajuće biljke ubrajamo lopoč, lokvanj, vodeni žabnjak
i orašac. Vodeni žabnjak i orašac su biljke koje razvijaju dvovrsne listove. Možemo pratiti. Dvovrsni listovi su podvodni i površinski. Podvodni listovi su nitasti, što možemo primijetiti, a površinski su široki i bubrežasti. Njihove lisne peteljke i cvjetne stapke su šuplje ispunjene zrakom. To je jedna od prilagodbi plivajućih biljaka koja im omogućava uspravan položaj u vodi. Ove biljke imaju na gornjoj strani lista i otvore koje zovemo puči. Učili smo, puči su jako važne kako bi biljke iz zraka mogle uzimati ugljikov dioksid i obavljati proces fotosinteze. Osim vodenog žabnjaka i orašca, pozornost privlači lokvanj i lopoč. Lokvanj je biljka koja ima plutajuće listove i cvjetove, ima 5 žutih lapova. U njegovim plodovima ima mnogo sjemenki koje dozrijevaju na površini vode, ali klijaju tek nakon nekoliko godina. Sličan lokvanju je i lopoč koji također ima podvodne listove i cvjetove, ali se razlikuje od lokvanja po svom bijelom cvijetu. Što su to slobodno plivajuće biljke? Posebnu važnost zauzima vodena leća, pa možemo primijetiti u proljeće na površini vode zelene prekrivače tvori upravo biljka vodena leća. Po čemu je poznata vodena leća? Poznata je jer je to najmanja biljka cvjetnjača. Ima malu člankovitu stabljiku koja nalikuje listu. Biljka razvija sitne pupove kojima se razmnožava, a pupove rasprostranjuju ptice. Osim biljaka, značajne su i alge kopnenih voda stajačica ili fitoplanktoni, odnosno biljni planktoni, planktoni koji obavljaju proces fotosinteze i stvaraju kisik. Tu razlikujemo alge kremenjašice koje imaju različite oblike, kao što možemo primijetiti, zelene alge, modrozelene bakterije. U zelene alge ubrajamo algu spirogiru koja je karakteristična za vode stajačice. Spirogira je slatkovodna, nerazgranata, nitasta, već smo spomenuli zelena alga. Zbog čega se zove spirogira? Znači, spirogira je jer je dobila ime po svome smotanome, vrpčastom, spiralnom kloroplastu. Neke vrste ove alge imaju i po 16 kloroplasta u svakoj stanici. Kako to izgleda stanica, znači alge spirogire? Možemo primijetiti da su stanice toliko cilindrične, morfološki identične i sve su sposobne za razmnožavanje. Podvodne biljke. Podvodne biljke pričvršćene su za dno. Najčešće podvodne biljke su vodena kuga, krucanj i voščika. Posebnu važnost možemo dati vodenoj kugi i krucnju. Vodena kuga je specifična zbog toga što je to vrsta koja je u Europu donešena u 19. stoljeću iz Sjeverne Amerike. Biljka je dvodomna, a učili smo. Pojam dvodomna znači da su to biljke kod koji jednospolni cvjetovi, muški i ženski, nalaze na odvojenim biljkama.
U Europu je donešena samo znači ženska biljka, pa se razmnožavanje obavlja nespolno. Kako upija vodu? Znači vodena kuga upija vodu preko svojih listova. Krocanj, što bi to bila biljka? Krocanj, biljka koja je korijenjem pričvršćena u mulj, ima tanke listiće, međutim jako specifična po svojoj otpornosti. Toliko je otporna da raste na mjestima gdje je količina kisika jako mala i gdje je voda onečišćena. U svoje bilježnice zapisati naslov današnje nastavne jedinice alge i biljke kopnenih voda stajačica. Prepisati i nacrtati. Vode stajačice su lokve, bare, jezera, ribnjaci i močvare. U obalnom području voda stajačica razlikujemo područje visokih biljaka i sve predstavnike, područje plivajućih biljaka i sve predstavnike, područje slobodno plivajućih biljaka i predstavnika vodenu leću, područje podvodnih biljaka i predstavnike vodenu kugu, krocanj i vošćuku. Posebnu pozornost dajem crtežu, odnosno samome prikazu kojeg trebate nacrtati u svoje bilježnice. Nacrtati područje visokih biljaka, plivajućih biljaka, slobodno plivajućih biljaka i podvodnih biljaka i po jednog predstavnika iz ovog područja. Za domaću zadaću, osim prepisanoga i nacrtanog plana ploče, prepisati i odgovoriti na pitanja što razlikujemo u obalnom području voda stajačica. Ponovimo, razlikujemo područje visokih biljaka, područje plivajućih biljaka, područje slobodno plivajućih biljaka i područje podvodnih biljaka. Nabroj poznate plivajuće biljke. Poznate su lopoč, lokvanj, vodeni žabnjak i orašac. Po čemu je alga spirogira dobila ime? Alga spirogira je dobila ime po spiralnom kloroplastu. Što ubrajamo u podvodne biljke? U podvodne biljke ubrajamo vodenu kugu, voščiku i krocanj. Za što su pričvršćene podvodne biljke? Podvodne biljke pričvršćene su za dno. To bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i svako dobro.